Mali Buda. Imamo jedan čarobni alat kojeg možemo primijeniti uvijek je dostupan, a to je suosjećanje. Suosjećanje je dodir sa bolnim i neugodnim, bez obzira da li je to na nivou misli, emocija ili tjelesnih senzacija. Kada primijetimo da se tijelo, emocije, grče skupljaju, onda je vrijeme da se prisjetimo suosjećanja. A to znači da se sjetimo otvoriti tome što se događa, dozvoliti si iskreno osjetiti i ono što mi zovemo propustiti kroz tijelo. I u tom stavu je zapravo transformacija. U tom stavu je zapravo naš put ljubavi i prisutnosti sa životom. Jer onda ne moramo se bojati teškog, nego teško ćemo dotaknuti sa svojom prisutnošću i ljubavlju. I što smo vješti u tome, to više možemo primijetiti kada se tijelo ili ili emocije počinju zatvarati i da onda odmah imamo taj suosjećan stav, umjesto averzije naravno. Vježbajte suosjećanje, učite tu ljubav. I to je zaista vrijedan alat. I želim nam svima da živimo sa puno ljubavi.